Nakon 7,5 godina počelo je suđenje Nadanu Vidoševiću, bivšem čelniku Hrvatske gospodarske komore. Legendarna fotografija polarnog medvjeda iz tajnih odaja Vidoševićeve vile uzornog policijskog inspektora Josipa Vrbića stajala je karijere. O krakovima istrage i svemu što mu se događalo, Josip Vrbić prvi put progovara. Gospodine Vidošević, smatrate da se krivim za ove optužbe? Jedino mjesto na kojem se može braniti čast, ugled, imovina, sloboda, to vam je sud. Nisu izvlačeni novci, ni iz Kraša, ni iz Hrvatske gospodarske komore i ni na koji način nije učinjena šteta. Tako je o svojoj ulozi u aferi Remorker, u kojoj ga se zajedno sa suradnicima tereti za izvlačenje milijuna kuna, govorio Nadan Vidošević. Nema ni jednog materijalnog dokaza, dakle nema SMS poruke, elektronske pošte, bilo kojeg pisanog traga koji na bilo koji način mene inkriminira u ovom predmetu. Afera zbog koje je završio na optuženičkoj klupi otkrila je strast prema umjetninama vrijednim gotovo 15 milijuna kuna koje je držao u skrivenom podrumu svoje zagrebačke vile. U stotine dijela najvećih hrvatskih slikara našlo se tu i skupocjenih knjiga, skulptura i amfora. Na suđenju Vidošević je našao i krivca za nedostatak dokumentacije za taj golemi opus. Primijetili smo da je prilikom iznošenja stvari iz mog doma se vidi visoko pozicionirani agent ili kako ćete ga zvati, inspektor PNUSKOK-a, kako iznosi registratore iz moje kuće. Pogledali smo popis ljudi koji su bili u pretrazi kuće i ustanovili smo da on uopće nije među popisanim u pretrazi mog doba. Radi se o inspektoru Josipu Vrbiću. Međutim, ovo što sam ja čuo je toliko, da sad ne ispadnem prostak bedasto, da jednostavno se ne može staviti ni u kakav kontekst. I sam postupak koji se tamo odvijao zapravo nije ni na koji način stvorio mogućnost da ja nešto tamo uzimam. Kako smo imali vrlo uredno u mojoj radnoj sobi složene registratore po raznim područjima našega života, nestala je točno dokumentacija koja se odnosila na moju umjetničku zbirku, što je zapravo nenadoknadiv gubitak jer je zbirka nastala kroz nekoliko generacija, pa ta dokumentacija praktički se, ako se ne nađe, ne može rekonstruirati. Ja nikakve dokumente tamo, pogotovo dokumente vezane za umjetnine, nisam vidio. Jer sam osobno pitao gospodina Nadana kako je moguće da za toliku količinu umjetnina nemate nikakve dokumente. A s druge strane, kad smo došli tamo, u kaminu je bila hrpa spaljenih dokumenata. Razumijete? Dakle, ovo sve što je rečeno sada u medijima, ja to tumačim kao ono kad se utopljenik hvata za slamku, znate. Ako je nekom stalo do istine, evo ja pozivam gospodina Nadana i vas da organizirate emisiju da cijela javnost prati trenutak istine, gdje ćemo staviti detektora laži pa nek se razjasni. No druga je Vidoševićeva ljubav, ona prema lovu za Vrbića značila životnu prekretnicu. Fotografija prepariranog polarnog medvjeda postala je simbolom načina života jednog čovjeka, ali i sudbine drugog, koji je i sam završio u Remetincu i ostao bez posla, a sve nakon što su njegove slike luksuznog bunkera dospjele u medije. Jedina stvar u toj cijeloj priči, ako je postao neki moj interes, možemo ga nazvati interes da javnost zna. Druga stvar, kako je to nabavljeno i hvala Bogu da ću ovoga na kraju krajeva. Sve se to može rekonstruirati. Znate, svi ti, vete, umjetnina je nevjerojatan trag. Vi kad dobite od nekoga 100 kuna, potrošite i više je teško njima ući u trag. Ali umjetnina, ona, nju se čuva, ona traje i ona veže za sebe priču. Svaka umjetnina vam je roman. Jedan ga je trag zajedno s kolegama te 2013. doveo do rješenja 20 godina duge zagonetke, otkrića slike Bogorodice s djetetom, nepoznatog autora iz 16. stoljeća, koja je 1993. ukradena iz Zavoda za zaštitu spomenika u Splitu. Mi smo ono detaljno pratili problematiku kriminaliteta s umjetninama i naravno u jednom trenutku smo sve te informacije složili na jedno mjesto i to je koincidiralo sa pronalaskom Bogorodice. I onda smo odlučili da to sve skupa, da taj jedan gordijski čvor prerežemo, odnosno da tu rak ranu koja jednostavno inficira taj prostor, da je otvorimo, da je očistimo. Tako da se iz toga izrodila jedna velika, rekao bi, operacija koja je imala kodni naziv Morana. Dakle, javnost je čula x puta za Remorkera, ali o Morani se ništa ne zna.
Naravno, ja nisam o tome mogao govoriti, niti sad mogu govoriti, niti ću govoriti jer me vezuje službena tajna. Inspektori su, kaže Vrbić, krenuli tragom pitanja je li nabava umjetnina za HGK povezana s nabavom dijela za privatnu umjetničku kolekciju Nadana Vidoševića. Kako su te umjetnine plaćane? Gdje su računi? Dokumenti o porijeklu? Mi smo došli do činjenica koje nam ukazuju da novac koji je izvlačen iz komore, kojima su plaćene umjetnine, ranije umjetnine koje su kupovane, da se sve dešavalo istim kanalom. Napomenut ću samo da je istim kanalom došao u Hrvatsku i Renoir koji je trebao biti plaćen 1 milijun eura od strane vlade i to smo zaustavili ja i kolega. I tad je naš, ajmo reći, naš put silazni počeo. Jer smo dirnuli ono što se ne smije dirati. A sve u cilju da zaštitimo hrvatsku kulturnu baštinu, da spriječimo kriminal i da naravno u suradnji sa kolegama putem Interpola i međunarodne policijske i pravosudne razmjene vratimo novac koji je opljačkan. A upravo je istraga o nabavi 108 umjetnina za Hrvatsku gospodarsku komoru pokrenula aferu Remorker i dovela do krunskog svjedoka optužbe Igora Premilovca, koji je progovorio i o pronevjeri pranju novca za Vidoševića. Ja sam tamo samo pomagao i zapravo sam, više sam asistirao kolegama koji su popisivali umjetnine, znači kako se opisati i da se one spreme, da se spakiraju za nošenje na najsigurniji način da se nešto ne ušteti i da se zbrinu tamo gdje su trebali biti zbrinuti. Ja znam da je Josip Vrbić došao u komoru kada je bila pretraga i kada je bilo izuzimanje umjetnina i dokumentacije. Mislim da je on policijski službenik. On je davao drugim policijskim službenicima upute što da radi. Ja sam vidio da su njegovi ljudi iznijeli iz komore dokumentaciju, a on osobno je tražio da se izuzme jedna slika iz ureda predsjednika i on ju osobno iznio iz komore. Ako već neko se poziva na fotografije, mogu rastumačiti fotografiju na kojoj ja iznosim jednu sliku iz komore koja je zamotana da se ne vidi u trenutku. Zašto? Zato što je bilo bizično da svi gledaju nju i to je bio dokazni materijal. Dakle, ja i tada u komori sam uvjeren da radim na Morani. Ja donosim sliku koja je meni ključni dokaz za otvaranje međunarodne istrage. Svi dokumenti koji su tamo bili, su popisani, ako ih je bilo, i svi su na potvrdama o oduzimanju predmeta, tako da ova priča da je neko nešto od nje ne stoji. O tome kako je Vidošević novcem komore kupovao umjetnička djela za svoju privatnu kolekciju, svjedočili su i neki poznati umjetnici. On je rekao, citiram, u moj atelje je došao gospodin taj i taj, jel, iz komore, ponudio mi da otkupi 5 mojih dijela, za neku cijenu, recimo, ne znam, ajmo reći, 100.000 nečega. I rekao je da će mi to platiti. Jer kad sam došao po ugovore u komoru da potpišem, bile su svega 3, ali za istu cijenu. Znači, ove 2 idu mimo plaćanja, idu u kolekciju. Znači, to je jedan modus. Ono što je najgore je kad vi državni novac, kad vi iz državne institucije izvlačite novac, a pokrivate to sa različitim, ne znam, ugovorima. Ja recimo konkretno u ovoj situaciji imate ugovore gdje komora plaća po 50.000 eura za sliku koja na tržištu vredi 800. Tu ima toliko toga, no o tome nitko ne želi govoriti, rekao je za jednog suđenja bivši inspektor. A jasno je i zašto. Dakle, velike su to ovoga. Velike su to igre i teško je ući u te zone, znate, ali jednom kad uđete, kad ulovite taj konac, samo ga držite i treba vremena. I onda kad smo napravili to sve, kad smo zaokružili, ne ide. Ne ide, jednostavno prejaka je ona zona siva i ona ide kontra udarac vratiti. I sad se vraća kontra udarac, evo. Vi ste to nešto odnijeli, šta smo odnijeli? Nikakvi registratori, ništa. Naravno, da je se nešto odnijelo, pa pronašlo bi se kod mene. A da je crno tržište umjetninama uistinu zona velikih igara, pokazao je slučaj ukradene slike Bogorodice s djetetom, koja je pronađena kod Spličanina, koji zbog zastare nikada nije odgovarao za krađu. Od prvoga momenta bilo je naznaka da se je moglo lakše doznati kako je slika odnesena. I sad uzmite fotografije vraćene Bogorodice. Ja i kolega Vinko Malić u bijelim rukavicama. On se čudio zašto bijele rukavice. I velio, Vinko, ovo je simbol čistoće rada koji smo napravili. Ovo je toliko čisto da se ničim ne može pobiti. Međutim, vidite kako se stvar desi u 24 sata. Dođete sutra na kolegi i kažete, uhićen si, bijele rukavice, ništa nego lisice na ruke i spavaju u Remetincu.
Fotografije koje su završile u medijima i ušle u kolektivno pamćenje kao simbol obijesne i nezasitne elite odvele su ga iza rešetaka. No Vrhovni ga je sud početkom prošle godine oslobodio optužbi da je zloupotrijebio položaj i ovlasti. Evo, ja sam iskreno vjerovao u hrvatsko pravosuđe, mada mnogi kažu nema, to je sve tako kako je. Je, bolje spora pravda nego brza krivda, to sam čuo od odvjetnika, jel? I nijednog trenutka nisam dvojio da će to tako biti. Sud je donio odluku kakvu je, ja sam oslobođen. No jedan od najeduciranijih hrvatskih policajaca koji se specijalizirao na najboljim policijskim akademijama nada se povratku u sustav kako bi završio svoj životni projekt, registar umjetnina. Nažalost, ja neke stvari tamo nisam završio. Najveći projekt koji smo pokrenuli, koji je napola ostao nerealiziran, je evidencija umjetnina. Kao što je evidencija vozila, evidencija oružja. Nakon tih svih edukacija vi dođete jednostavno u situaciju da to više niko ne traži. Nema, niste potrebni, to me čudi. Ja mislim da politički gledano, da vlada, ne sad što sam ja u pitanju, da je to neki Marko Marković, pa čekajte, dajte tog čovjeka nek radi nešto. Mislim da je tu stvar političke volje. Na jedan potez ministra to može riješiti. Zašto ministar to ne želi? Pa nisam ga ja ni tražio to, znate, vjerojatno kad bi ga pitao i napisao mu pismo, možda ovaj prilog doprinese da me pozovu na razgovor i da to riješimo u roku 10 minuta. Josip Vrbić, rodom iz Zavidovića, gdje je školske klupe dijelio s Alenkom Markotić, prošao je u nas put kojem idu samo oni rijetki i dovoljno hrabri da karijeru žrtvuju zbog istine. Tako da život, kad prođe nešto u životu, ako vas ne satare, što kaže narod, onda vas to jača. Ili Indijanci, što vas više napinju prema natrag, kada spuste, onda ste dalje. A hvala Bogu, evo ja sam dobio neke inspiracije, pričali smo o ovom neformalnom dijelu, koje nikad i ne bi napravio da sam radio za vrijeme rada u MUP. Jednostavno ne stignete, okupirani ste drugim stvarima, mozak radi drugačije, ali kad se vi oslobodite, kad pustite kreativnom dijelu da stvara, onda idete naprijed, ne gledate od traga. I onda vas ovo sve što vam se desi jača na neki način. Ali najviše vas jača kad znate da ste u pravu i kad niste krivi. Jer onaj ko je krivi, ko ima krimen, taj ne može spavati. Vjerujte mi, taj se muči, taj izgori iznutra.